Kapetanica si hrvatske ženske rukometne reprezentacije koju očekuje europsko prvenstvo. Kako se osjećaš u toj ulozi? Pa, nije mi prvo prvenstvo na kojem sam kapetan, tako da imam već nekog iskustva. Naravno, osjećam mali pritisak, zato što znam koliko je bitno da održim cure na okupu i da bude pozitivna atmosfera. I što se tiče apsolutno svega, moram misliti na svih i ponašati se u skladu s tim. Koliko je teško u ovim korona uvjetima držati ekipu na okupu? Stvarno, jako je teško razdoblje i nikad ne znaš šta ti sutra donosi, ali evo, jedino što mogu reći, mi se stvarno spremamo 100% i daćemo sve od sebe, kogod da bude na terenu, kogod bude u sastavu, tako da jednostavno igrat ćemo srcem i borit se i to je jedino što možemo obećati. Srbija, Mađarska i Nizozemska, hrvatski su protivnici, pa nekoliko riječi o njima. Svi su dobri, ali isto tako vjerujem da mi imamo velike šanse i kvalitetu da prođemo u drugi krug, tako da mislim da to nam mora biti prvobitni cilj da se plasiramo u drugi krug, a za ostalo ćemo vidjeti. Ja se nadam da skupimo šta više pobjeda i da pokažemo da Hrvatska zna igrati rukomet i to jako dobro. Kako bi opisala djevojke svoje suigračice? Jednu veselu ekipu koja zna igrati rukomet i držimo se skupa. Zašto je broj 7 sastavni dio svih brojeva? Odavno imam nekakve posebne osjećaje prema tom broju 7. Nema nikakvu važnost niti sa brojem rođenja, jednostavno osjećam da je to neki sretan broj koji čim samim pogledom u njega stječe nekakvu sigurnost i dobar osjećaj. Jednom si izjavila da ti je san igrati na olimpijskim igrama. Je li taj san i dalje tvoja želja? Je. I zašto baš olimpijada? Pa jedino što mogu reći što sam čula od drugih koji su bili na olimpijadi je taj neki osjećaj. To olimpijsko selo, to nešto posebno što ja ne znam opisati. Dakle, ja bih to voljela doživjeti. Voljela bih vidjeti šta je to, kako je to, sve te sportaše brojne, poznate i sve na jednom mjestu. Tako da, evo, to mi je baš san. Osim olimpijade, koji ti je još san s reprezentacijom, odnosno s klubom? Naravno, osvajanje Lige prvaka sa klubom naravno osvajanje medalje sa reprezentacijom. Trenutno to je sad bilo koje medalje. Još ne mogu se posložiti s tim da to bude zlatna, ali za sad je to bilo koja medalja na svjetskom ili europskom prvenstvu. Tko je tvoj uzor u rukometnom smislu? Heidi Løke. To je norveška reprezentativka koju jednom davno su me ljudi uspoređivali sa njom. Ja sam bila stvarno jako mlada, to je bilo u Brazilu, ne znam točno koje godine, moje prvo svjetsko prvenstvo sa seniorskom reprezentacijom. Uspoređivali su me stilom igre i sa svim sa njom. Ona je daleko najbolji pivot svijeta i bit će svih vremena. Tako da ona mi je uzor i jednostavno se uvodim time i jednostavno volim kako ona igra. Ima li neka liga u kojoj želiš igrati u budućnosti? Pa svaka liga je zapravo drugačija. Za sad mogu reći da su Rumunjska i Mađarska liga najjača i najzahtjevnije daleko, ali opet moram reći da u Podgorici sam igrala Ligu prvaka gdje nije bilo domaće lige, bila je samo regionalna, znači ne toliko puno utakmica, a opet Liga prvaka i jake utakmice svaki vikend, najmo reći. Da čujemo priču o tvojoj frizuri, ne tako viđena u rukometnom svijetu, vjerujemo da te mnogi pitaju, pa moramo i mi. Dobila sam udarac u glavu gdje sam morala šivati, morali su mi obrijati prednji mali dio glave, tako da nisam imala drugog izbora nego zavezati repić ovako. I zapravo meni se svidjelo, a i svima oko mene se svidjelo kako mi stoji. Ako se ne varam, dok si bila u Zagrebu, odnosno u Lokomotivi, imala si jednu tešku ozljedu koljena. Kako si prebrodila to razdoblje i što te gura naprijed u teškim trenucima? Pa ovako, u Lokomotivi su počeli problemi sa koljenom. Ali u Baja Mare, kad sam igrala u Rumunjskoj, je se desilo to nešto gdje se počelo razmišljati da bi možda trebala operaciju, ne operaciju i tako to, ali ja jednostavno nisam pristajala na operaciju dok
dok stvarno ne bude krajnje vrijeme. Nijedna magnetna mi nije pokazala totalnu rupturu prednjih križnih, tako da nisam pristajala na operaciju. Dokle god, to je bilo jedno proljeće u reprezentaciji, se nije desila ona zadnja ozljeda gdje su mi doktori rekli da to je to, znači sad moraš otići na operaciju. Naravno, bilo mi je teško, ali shvaćala sam da moram jer se dešavale su se ozljede svakih mjesec dana gdje sam morala biti out najmanje tjedan, dva. Tako da, eto, nije bilo lako, ma mislim da nije nikome. Ali mogu reći da sam bila u dobrim rukama i evo, ja sam, ja mislim da jedna od rijetkih u ovom periodu koja se uspjela vratiti u roku od 6 mjeseci. Bila sam maksimalno posvećena oporavku i svemu, tako da uspjela sam odraditi to najbolje i evo, za sad sve je super, sve je dobro, naravno, maknula sam ortozu, sve u najboljem redu, tako da evo, moje sreći nema kraja. Želimo ti da tako i ostane i za kraj da čujemo poruku navijačima, svima onima koji treniraju rukomet, koji su sad mladi u usponu. Što bi im poručila? Slijedite svoje ciljeve, slušajte svoje srce i navijajte za Hrvatsku.